čuj, Gospodin, riječi moje, jecaje moje osluhni, osvrni se na glas moga prizivanja, o Kralju moj i Bože moj. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Braći i sestre, ovo je naše zadnje jutro. Želimo dati Bogu slavu, baš na ovom mjestu gdje je bio cilj našega putovanja. S majkom Marijom, s velikim Božjim milosrđem susreli smo se ovdje na ovom mjestu. Molimo Gospodina da ne dozvoli da ikada se udaljimo od njega. Za sve svoje padove, prekršaje, propuste, grijehe, iskreno tražimo oproštenje da bismo čistim srcem mogli slaviti ove svete tajne. U ove svete molitve ja uključujem sve vaše potrebe i želje. Ovu svetu misu prikazujem Bogu za vas i za sve vaše mile i drage. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, daj da nam milost uvijek da uvijek mislimo što je pravo i to odlučno vršimo. Bez tebe ne možemo opstati. Daj da živimo u skladu s tobom, po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom i Duhom Svetim u jedinstvu živi i kraljuje Bog posve vijeke vjekova. Čitanje knjige Estere. U one dane kraljica Estera, obuzeta smrtnom tjeskobom, uteče Gospodinu. Pomoli se Bogu Izraelovu i kaza: Gospodine moj, kralju naš, ti si jedini. Dođi u pomoć meni koja sam sama, koje nema druge pomoći do tebe, jer opasnost je moja kao na dlanu. Ja sam od svog djetinjstva slušala u obiteljskom rodu da si ti, Gospode, izabrao Izraela među svim drugim narodima, naše očeve među svim njihovim precima u svoju trajnu baštinu, i da si za njih učinio sve što si im obećao. Sjeti se, Gospode, objavi se u vrijeme naših jada i ohrabri me, o kralju bogova i vladaru svakoga gospodstva. Metni u moja usta primjerenu riječ pred lavom, a njegovo lice zadahni mržnjom na neprijatelja našega, da zatrt bude i on i njegovi sumišljenici. A nas oslobodi rukom svojom i dođi u pomoć meni koja sam sama i nemam nego tebe, o Gospode. Riječ Gospodnja. Kad sam te zazvao, uslišio si me, Gospodine. Zahvaljujem ti, Gospodine, iz svega srca, jer čuo si riječi mojih usta. Pred licem anđela pjevam tebi, bacam se nice prema svetom hramu tvojemu. Zahvaljujem imenu tvojem za tvoju dobrotu i vjernost, jer si nada se uzveličao obećanje svoje. Kad sam te zazvao, uslišio si me, dušu si moju pokrijepio. Gospodine, tvoja me desnica spasava, Gospodin će dovršiti što započe za me.
Gospodine, vječna je ljubav tvoja, dijelo ruku svojih ne zapusti. Kad sam te zazvala, uslišio si me, gospodine. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Tko gotište prima i onome koji kuca, otvorit će se. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Gospodin s vama. Čitanje iz Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, gospodine. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima, ištite i dat će vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Doista tko gotište prima i tko traži nalazi i onomu koji kuca otvorit će se. Taj ima li koga među vama da bi svome sinu, ako ga zaište kruha, kamen dao? Ili ako ribu zaište, zar će mu zmiju dati? Ako dakle vi, iako zli, znate dobrim darima darivati svoju djecu, koliko li će više Otac vaš koji je na nebesima, dobrima obdariti one koji ga zaištu. Sve dakle što želite da ljudi čine vama, činite i vi njima. To je doista zakon i proroci. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, Isus je na ovaj svijet donio nove mjere. U čemu? Naime, Bog je već od samih početaka, kada je izabrao svoj narod, upućivao ga, dao mu zapovjedi ne kao teret, nego kao pomoć da ne skrenu s puta Božijega. Međutim, ljudi su uvijek mrmljali, prigovarali, bunili se, pribacivali Bogu da je On od njih tražio previše. Tko to sve može ispuniti? Isus donosi mjeru, novu mjeru. On kaže da je došao ispuniti Božji zakon i pokazuje svojim primjerom da se Božji zakon može izvršiti. I onda će zaključiti, ljubite jedan drugoga onako kako sam ja ljubio vas. U ovim čitanjima ovih dana posebno Isus u kratkim rečenicama, u kratkim mislima želi nas potaknuti da vršimo volju Božju. Sve što želite da ljudi čine vama, činite vi njima. U prvom čitanju čuli smo kako kraljica Estera, židovka koja se zbog spasa svoga naroda udala za kralja druge vjere i oslanja se samo, ne uzda se u kraljevu naklonost, u njegovu ljubav prema njoj, u njegovu susretljivost da joj ispuni mnoge želje. Ona se oslanja na Božiju pomoć i kaže izričito, koga ja imam, gospodine, osim tebe, da mi pomogneš. Braćo i sestre, evo, crkva u ovom korizmenom vremenu želi baš meni i tebi reći da je vrlo važno znati to,
pa će naše vladanje i prema Bogu i prema bližnjemu biti onako kako dolikuje Božjoj djeci. Ne možemo uvijek biti savršeni. Ne možemo ispuniti uvijek sve tuđe želje i očekivanje, ali možemo se ravnati i tražiti Božju pomoć. Doista, ako tražimo Božju pomoć, ako to od njega ištemo, ako kucamo na njegovo milosno srce, on će nam uvijek rado pomoći. Jedan put sam negdje pročitao kako je neki mladi čovjek, mladi dječak, bio oduševljen kad je čuo da njegov svećenik vodi hodočašće, pa je molio svoje roditelje da ga puste na to. Oni su vjerojatno imali strahova, pa im je teško bilo pristati, pustiti ga. Možda su računali, neće se znati pristojno vladati, nije još sposoban voditi brigu o sebi. Pa je onda možda i ekonomska strana bila u pitanju i otac ga nagovara da ne ide. No on je bio ipak uporan i na koncu je išao na hodočašće. Vratio se s njega i onda ga tata pita, a šta vam je govorio svećenik? Kaže on, pa da budemo dobri. Veli njemu otac, pa to ti ja govorim svaki dan. Istina, kaže on, ali tebe nisam čuo i nisam shvatio da je to važno. A ovdje sam to saznao. Braćo i sestre, Bog vodi čovjeka i čini čudesa u čovjekovu životu i ne traži od čovjeka da on trči onaj kako u trkalištu trče atlete, nego traži od čovjeka da on sitnim, malim koracima prati stopu Božju. Pa evo, i mi s ovoga putovanja ponesimo to da je vrlo važno Boga slijediti, truditi se da on u našem životu, u našim postupcima bude vidljiv, da njegov zakon bude očit iz naših postupaka i da nam njegova riječ više znači nego bilo što drugo u životu. Sada iznesimo svoje molitve i potrebe Bogu i molimo ga da nas učvrsti na putu vjere. Upiši naša imena u svoju knjigu vječnog života, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ispuni radošću i nebeskom svjetlošću djecu i odrasle koji će ove godine prvi put primiti sakrament oproštenja grijeha, molimo te. Gospodine, usliši nas. Učini sretnima one koji će se ove godine prvi put pričestiti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Daruj slogu i ljubav svima koji žive u sakramentalnom zajedništvu kao bračni drugovi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oslobodi nas tjeskobe u zemaljskim protivštinama i daj da se uvijek na tebe oslanjamo u svim potrebama, molimo te. Gospodine, usliši nas. Bile su, Gospodine, ovo izgovorene naše potrebe i želje. Mi ti prikazujemo sve one skrivene u našim srcima, uđi ti u njega i čitaj i usliši sve ono što te prosimo, ako je to u skladu s tvojom voljom, po Kristu Gospodinu našemu.
Blagosloven si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječijih postat će nam kruhom života. Blagosloven si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječijih postat će nam piće duhovno. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Budi milostiv, Gospodine, svojim vjernima, primi molitve i prinose svoga naroda i sve nas obrati k sebi po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodine s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno vazda i svagdje zahvaljivati Tebi, Gospodine sveti Oče svemogući i vječni Bože po Kristu našem Gospodinu. Jer Ti nam svake godine daješ da radosno čekamo vazmene blagdane, pokorom čistimo dušu, revnije se molimo i vršimo dijela ljubavi, te nas primanjem svetih otajstava obdariš svojim božanskim životom. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave kličemo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, hosana u visini. Uistinu svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze i kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Josipom, sveukupnim svećenstvom.
spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zarušnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svakoga zla, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo uvijek slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo Te zato, ne gledaj naše grijehe, gledaj vjeru svoje crkve i daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
tko god ište prima i tko god kuca, otvorit će mu se. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, sveta otajstva koja si ti ustanovio, neka nas obnove na tvoju sliku. Molimo te da nam budu uvijek lijek, sada i cijeloga života, po Kristu gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.